Na velikoj festivalskoj pozornici u Vodicama ovog su vikenda zapjevali brojni glazbenici. Mladen Grdović otkrio nam je da se ostavio Bevande. Lidija Bačić i Žana Mari ponovno su uzburkale duhove oskudnim scenskim kostimima, a Indira Levak u ružičastim je čizmama za ribičiju pokazala zašto su noge njezin zaštitni znak. Atraktivne nastupe, ali i zakulisne priče iz života domaćih zvijezda donosi naš Davor Garić. Strojica kao da od uvijek pjevate zajedno. Pa mi pjevamo zajedno od uvijek. To su sve mutali metuzalemi. Jedna onako baš romantična pjesma ovaj put, vas trojica. Jeste sva trojica romantičari? Jesmo. Pa to se vidi iz privatnog života. Jer možda samo Mladen nema tako sreću u ljubavi, ali ti i Stavrost blistate. Dobro, on kad je imao je sreće, a kad nema, nema sreće. Ile, pa ti si mučo loko. Mučo loko, daj, ma ništa ne pitaj. Čekaj, ako ovo ne bude ljetni hit, ja ne znam šta će biti. A, pa hvala ti, drago mi da si se sviđa. Slušaš Ramones? Pa ono, mislim, sluša se svašta, ja volim općenito svu glazbu. Često su biti susrećen s ljudima koji imaju određenu samo glazbu koju slušaju. Kao to je ništa druga i ne valja. Ali biti ne treba gledati na glazbu tako površno. To je površno gledanje. Glazbu treba gledati ono sve obuhvatno i svaka glazba je dobra, svaki žan je dobar, jel? Ivana, ove godine je pala nagrada za najizvođeniju pjesmu na radijskim stanicama sa festivala. Da, i za, da, po njihovom izboru najbolju pjesmu. Čekaj, jel ti draže kad tako urednici glazbeni izaberu, e, ovo je dobra pjesma, to ćemo puštati, ili kad publika pjeva u glas? A čuješ, kad publika pjeva. Ali da bi publika pjeva, onda ti moraju urednici. A, ima sinergija. Da. O života najniža, ja ti srce ostavljam. Kakav si po pitanju Bevande, si se napokon ostavio toga? Pa je, bacao sam se na sport, hvala Bogu. Kad bi ja izneo, je i pismo, ne pismo napisao, nego knjigu napisao. Onda bi se svašta znao. A zašto ne bi napisao? Ali ja sam tipičan dalmatinac, hvala Bogu, gdje se mene vrata. Znaju da će na moje ime najviše zaraditi i danas se gleda sve kroz šoldi, što bi ja rekao, nije u šoldima sve, a vraga mi sve u šoldima izgleda. Dugo je na pozornici razvalilo, vidi se da si si dala truda, a čak ste i kolo zaplesali. Kako sam znala da ćeš ti naći tako nešto juicy. Jesmo, došli smo baš ono, kao da smo izašle vani. Ono, izdala sam svoju girl crew vani i odlučila sam se dobro zabaviti. Upravo je to ta vibra koju sam htjela prenijeti ovom pjesmu, kao let's go party, i to mora biti ovo ljeto poanta. Bio je zaludio publiku, ne samo u Hrvatskoj, nego u Sloveniji. Kakve su prve reakcije? Ja sam bez riječi, jer nisam ovo očekivala. Baš sam sretna da se sve to poklopilo, da imam sruđavanje sa Mineom, najbolju pjevačicu na Hrvatskom. Da, ja me više hvalim. To su ove mlađe generacije, ono, super. Meni su drago, super pjesma. Ja se primila na prvu, reakcije su odlične. U stvari, tek i zašto trebaš malo vremena da vidimo kakva će proći. Ali mi vjerujemo da imamo ljetni hit. Uletili smo Indiri u backstage. Indira, ti izgledaš sve bolje i bolje. Daj, Garinja, molim te, ovaj moram malo vidiš. Zadnji put si mi rekao da je malo kostim bio u Osijeku, ne znam, ja pa se moram sad dobro paziti. Pa si se zakopčala do grla. Da, vidiš kako će se zakopčala. Ali ne pazi, uvijek ono, znaš, rasporedim. Znači, uvijek mora biti, ako ovdje je zakopčano, ovdje je otkopčano. Tako da, znaš, nikada ono previše pokazati, nego ono, noge su moji zaštitni znak. A kada Indira stane na tu pozornicu i udari tom nogom o tlo, to je potres nastavio. Evo vidi,
da vidimo. Ali evo divna prigoda, vidiš koliko nas ima. Pazi, ima nas ono milijardu kolega, kolegica. Ona, mislim da CNC festival je uvijek ono dobro, što su uvijek iznijetili puno hitova. Tako da se ja uistinu nadam da će Žena od Titana biti jedna od njih hit za sva vremena. Yes.